ekipa. Ja upravo, kao što vidite, imam kecelju na sebi, radim jedan kolač koji zahtjeva da se tijest odmara u frižideru sat vremena, tako da, da ja ne bih slučajno sjela i odmorila i popila kavicu kao normalna žena, ja sam odlučila ovaj sat vremena upotrijebiti kako bih pokušala barem malo prerasporediti ove trake. Neću sve čupati, mislim da mi nije baš pametna ideja sada kad je sve sav nakit tu, da sve ponovno čeprkam. Ova ovdje nije fina i nju ću maknuti i pokušat ću tu nekako napraviti neku promjenu. Stavit ću nju negdje pozadi. Ovdje imam i neke nove trakice, tako da evo, ovdje vidite stanje prije, pa ćemo vidjeti kasnije stanje poslije i jesmo li išta uspjeli napraviti. Na, moj OKP je zadovoljen. Ja ne znam više kome će se ovo svidjeti, kome neće. Ja sam konačno zadovoljna. Vidimo se sljedeće godine. Ja sam za ovu godinu službeno gotova. Sada ću vam približiti sve da vidite uopće ili vam se čini da ima ikakve promjene. U svakom slučaju, popunila sam i mislim da sam malo izbalansirala cijelu priču ili se to meni trenutno samo čini. Nebitno je, ja sam sretna jer sam gotova. Cilj postignut, sad ću opet iduća dva tjedna tamo piti kavu i gledati što bi se moglo promijeniti, ali neću ništa više dirati, nema šanse. Hvala što ste bili u ovom najrađem videu sa mnom, ljubim vas sve i gledamo se. Pusa, čao!